Što su skriveni troškovi pretilosti? Skriveni troškovi pretilosti uključuju mentalne, fizičke, društvene i društvene posljedice. Veći troškovi liječenja, propuštene prilike i razni drugi ekonomski problemi predstavljaju glavne znakove pretilosti na društvenoj razini. Zdravstvene komplikacije, uključujući bolesti srca, rak apnea za vrijeme spavanja i artriti su skriveni troškovi na individualnoj razini. Pretilo se definira kao indeks tjelesne mase, indeks tjelesne mase, preko 30 godina. Izračun je numerički prikaz količine tjelesne masti koju osoba nosi, što je izraženo njihovom visinom i težinom proračuni indeksa tjelesne mase preko 30 ostavljaju pojedince u riziku za bezbrojne zdravstvene i socijalne posljedice. Povećani troškovi liječenja predstavljaju samo jedan od posljedica sve veće pojavnosti i pretilosti u svijetu. To jednostavno košta više brige za one koji su pretili. Česti izleti liječniku zbog bolesti komplikacija bolesti i drugih tjelesnih i duševnih tegoba kao što je depresija doprinose opterećenju zdravstvenog sustava. Osim povećanih troškova liječenja pretilosti, pretili pojedinci mogu naići na smanjenu dostupnost mogućnosti, bilo izravno ili neizravno nametnute od strane društva. Postoji velika vjerojatnost da se pretila osoba može previdjeti za novi posao ili napredovanje ostale propuštene prilike uključuju smanjenu mogućnost stjecanja diplome, previdjeti se u društvenim situacijama i biti ignoriran u javnosti zbog negativnih društvenih stigmi. Ekonomski troškovi pretilosti su na štetu poslodavaca i poreznih obveznika. Poslodavci gube novac svaki put kad osoba propušta posao, što rezultira smanjenjem produktivnosti. Propušteni radni dani češće se javljaju kod pretilih osoba. Nažalost, s povećanjem broja pretilih osoba, tvrtke su loše opremljene da ponude bilo kakve poticaje sa stvarnom sposobnošću zadržavanja. Dugoročno gledano, porezni obveznici dobivaju račun za zdravstvenu zaštitu kada pretili pojedinci steknu pravo na medicare u sjedinjenim američkim državama ili zahtijevaju česte posjete liječniku ili dulje boravke u bolnici prema drugim državnim programima zdravstvene zaštite. Na individualnoj razini, pretilost može dovesti do ozbiljnih komplikacija i stanja srca. Nezdrave prehrambene navike kao što je konzumiranje prekomjerne količine nezdravih masnoća, rezultiraju povećano mogućnošću blokiranja arterija i bolesti srca kod pretilih osoba. Povećan rizik od visokog krvnog tlaka i povišene razine kolesterola doprinose mogućnosti oštećenja srca. Problemi s rakom i reprodukcijom predstavljaju neke od dodatnih troškova pretilosti. Naime, karcinom povezan s dojkom debelim crijevom i endometrijom prevladava u pretilih osoba rizik od razvoja bolesti jetre i žučnog mjehura također se povećava kod osoba koje su proglašene pretilom drugi mogući problemi vezani uz pretilost uključuju neplodnost abnormalne menstruacije i dijabeta tipa i